ali onaj tko ga bolje nacrta osvojit će ga. Vrijeme ide. Hej Mary, nešto ti je ispod nosa. Bene, uopće nije smiješno. I čini mi se da je to stvarno smiješno. Dakle, trebam ogrebsti novi telefon perom. Oh, pokvario sam ga. Trebam novi. Što? Piletina? Smrdljiva čarapa? Fuj, to je odvratno. Što je ovo? Baš mi je mučno. Ups, oprosti Jane, nisam namjerno. Idemo dalje. Smeće, bombon. Oh, novčić. To mi treba da izgrebem novi telefon. Savršeno. Samo neki detalji. Oh, pa to je to. Mislim da je savršeno. Pa, i zahvaljujući novčiću. Mary, kako si? Moje? Da. Sada ću početi crtati. Upravo sam zaboravio. Ali što bismo trebali crtati? Oh, točno. Moramo nacrtati telefon. Glavna stvar je napisati kakav je to telefon kako bi svima bilo jasno. Mislim da je jasno. O, ovdje sam. Pa, jeste li zaboravili na mene? Što? Jeste li crtali dok sam ja bio bez svijesti? Prokletstvo, nisam stigao. Cijelu noć sam crtao. O, vrijeme je isteklo. Nisam ništa napravio. Opusti Ma se. daj, opusti se. Imam ideju. Možemo zamijeniti mjesta. Mary, što imaš? Imam ovog. Savršeno. Bene, što je s tobom? Pogledaj moje. O, užasno je. Mary, jesi li ukrala moj crtež za sebe? Da, Bene, pa što? Osvojio sam iPhone. Moram napraviti selfie. Što? To je noćna mora. To je stari telefon i uopće nije iPhone. Nova nagrada je Barbie. Kako vam se sviđa? Nije li prekrasna? Što radite, djevojke? Probudite se. Sada ću vam pokazati nešto što će vas sigurno zainteresirati. To je torta. Nevjerojatno. Bit ćete oduševljeni. Sada možete početi crtati. Dakle, kako crtati s aparatom za slatkiše? Možda ih trebamo žvakati. I dobit ću malo inspiracije. Oh, to je žvakača guma. Mogu je koristiti kao ljepilo. Oh, super. Ispada odlično. O, dušo, ti si savršena, ali sad ću raditi svoju Barbie. To će biti glava. U redu, trebamo još žvakaće gume. Oh, imat ćemo haljinu iz ove boje. Super. Mary, pogledaj kako ti se sviđa. Gledaj. Trudila sam se. Bene, izgleda kao čudovište. Oh, super. Uspio sam otvoriti uređaj. Treba žvakat što više gume kako bih nacrtao Barbie što prije. Dakle, ova količina gume bi trebala biti dovoljna. Ovaj komad razvaljamo i stavimo ovdje. Vidi. Onda je ovdje i baš tako. Oh, moje naočale. Gdje su? Fuj, to je odvratno. Bene, jesi li to ti? Gdje su moje naočale? Oh, moje naočale su cijele u gumi. Fuj. Strašno. Đane, makni žvakaću s lica. Vrijeme je isteklo. Što si uspjela napraviti? Đane, pokaži mi svoje djelo. Evo ga. Ha, da, ovo je moje. I opet, neke škrabotine. Ovo mi se ne sviđa. Što je sljedeće? Wow, Mary, imaš nevjerojatan crtež. A što će Ben pokazati? Oh, da, uopće ne želi tortu. Pa, nagradu osvaja Mary. Zaslužila si ju. Ura! Va! Najbolji sam u crtanju Barbie. Oh, moram hitno probat. Tako je ukusno. I posljednji komad. Ljudi, ovo je apsolutno ukusno. Hitno trebam još jedan komad. Oh, toliko je ukusno da sam spreman pojesti sve rukama. Mislim da ću sve pojesti. Možeš li, molim te? Možemo li dobiti komad? U redu. U redu, uzmi. Tako dobro. Tako. Nova nagrada, set kozmetike. Djevojke, bit ćete oduševljene. Hoće li biti nagrade za mene? Dobro, pokušat ću to nacrtati. Vrijeme počinje. Dakle, trebam li crtati bojicama? Da, lako je. Treba nacrtati konturu pa nekoliko detalja. Evo srce. Možeš ga obojiti, zar ne? Nije loše. Cure, ocijenite moj crtež. Lijepo, zar ne? Ne, nitko neće crtat bolje od mene.
Pokazat ću sada svoje vještine. Što? Sad ću vam pokazat. Ja sam najbolji A reci ne. umjetnik ovdje. Zašto gubit vrijeme na bojanje kad mogu naribat kredu? Pogledajte, bit će puno brže. Pogledajte. Sada ću ga prekriti drugim papirom i dobro izgladiti vrućim glačalom kako bi se kreda otopila. Baš ovako. Vidiš kako je to jednostavno? Sad ću i ja nešto smisliti. Tako je. Imam kipuću vodu. I bojice. Samo ću uzeti voštane bojice, smrviti ih i, staviti u kipuću vodu. Rastopit će se i postat boja. I slikat ću brže od Marije. Haha, tako svjetlo. Pogledaj to. Super. Što je to za miris? Mary, jesi li dobro? O ne, sve je izgorjelo. Sanjala sam o kozmetici i sve sam zaboravila. Što da sada učinim? Makni se od mog crteža. Mary, budi pažljiva. Ne, moja boja se prolila po crtežu. Sve je sada uništeno. Sat otkucava. Vrijeme je isteklo. Došlo je do kraja. Prikazujemo radove za ocjenjivanje. Mary, hoćeš li prva? To je strašno. U redu. Pa, što je s tobom, Đane? Da, to izgleda kao nered. Pa, što je s tobom, Bene? To je savršeno. Kakvo remek dijelo. Ne mogu vjerovati svojim očima. Ja. Set kozmetike ide tebi, zgodni. Evo tvoje nagrade. Što da učinim s tim? Ne znam. Mary, želiš li šminku? Možeš li, molim te? Jane, trebaš li šminku? Djevojke, sad ću se onesvijestiti. Imam ideju, daj da vas našminkam u isto vrijeme. Spremne. Tako, ovdje, tamo i gotovo. Kako vam se sviđa? Trudila sam se. To je grozno. Što si učinio, Bene? Što je s mojim licem? Pa, žao mi je. Dakle, moji mačići, donio sam vam mačića kao nagrad. Jasno je s vaših lica da ste cijenili moju nagradu, pa krenimo crtati. O moj Bože. Mary, danas si tako lijepa. To je to. Uobičajeno, kao i obično, zar ne? Nacrtat mačića s tekućim bombonima. Da, to je lako. Sada oči, uši, tijelo. Dugo tijelo. Svejedno, ne bih zaboravio šape. Odlično. Sve sam napravio. Čemu se smiješ? Da, jer si očito preskočio lekciju gdje smo učili crtat mačke. Sada ću ti pokazat majstorski razred. Pokušajmo. Kiselo. Želim pokušat opet. Ukusno. Zašto svi šute da je ovaj bombon tako ukusan? Što je s Da, jer trebaš crtat s tim, a ne jesti. Sad ću ti pokazat majstorsku radionicu. Inače, Mary neće imat s čim crtat crtež. Evo moje mačke. Ispala je vrlo lijepo. Pa, dečki, vrijeme je isteklo. Čekam vaš rad. Mary, jesi li stvarno pojela sve? I nisi nacrtala sliku. Dakle, pokaži mi. Ben, što imaš? Pa takvo nešto. Vidim da Mary nema ništa, ali s čime me Jane može obradovati? Hajde! Vau, kako originalno. Dobar mačak, onda zaslužuješ nagradu. Izvoli. Jupi, pobjedio sam. Kakvo slatko mače. Zvaću te Fluffy jer si tako mekan i sladak. Kako si razigran. Jane, mislim da tvoje mače želi biti moje. Dođi ovamo. Gladna sam. Čekaju tvoje upute. Želim da mi napraviš tjesteninu u prvom krugu. Tjestenina? U redu. U redu. U redu. Bako, probudi se. Unuka želi rezance. Rezance? To je lako. Kuhala sam joj špagete više puta, tako da tu nema ništa teško. Sve po klasičnom receptu. A psih. Oprosti, to je brašno. U redu je. Oprostite ponovno. Samo želim napraviti svoje špagete. Nakon brašna koristit će se jaja. Mogu ih čak žonglirati. Jao! Ups! Stani! I opet. Oprosti mi.
Uvijek sam mislio da sam prilično dobar žongler, pa kada je tijesto spremno, potrebno ga je podijeliti u male kuglice i obojati svaku u određenu boju. Nakon toga, uz pomoć posebnog stroja, rezat ću tijesto na same rezance. Zato jednostavno treba pažljivo provući tijesto kroz stroj. Po mom mišljenju, ispada vrlo cool i, što je najvažnije, originalno. Svi će imati obične rezance, a ja ću imati špagete u obliku cvijeta. Bako, kako si? Sve je u redu. Moja unuka je oduvijek voljela obične špagete s kečapom, pa zašto joj ih ne ponuditi? Srijeda, što radiš? Stvar, trebam tvoju pomoć. Ne želim da moje rezance izgledaju kao klasične. To je tako dosadno. Ako dodaš malo crne boje, bit će savršeni. Također ću dodati kečap. Bit će u ulozi krvi. Usput, uz to, stavit ću marmeladne oči na vrh kako bi upotpunile kompoziciju. Dušo, jesi li spremna pokušati i izabrati pobjednika? Ne znam ni odakle početi. Možda ću prvo probati klasične bakine rezance. Obožavam ih od djetinjstva. Mislim da se ni ovaj put neće ništa promijeniti. Kao što sam i mislila. Ukusno i jednostavno. Enidini rezanci su sljedeći, naravno, nerealno lijepo i vrlo slatko. Ovo je pravo umjetničko djelo. Čak ga ne želim ni pojesti. Enid je također dodala dodatnu tjesteninu. Vrlo su slične vampirskim moćnjacima, zar ne misliš? Zastrašujuće. Nisu kuhane. Suhe, nemoguće ih je jesti. Ostale su srijedine rezanci. Nije loše. U redu. Prva stvar koju želim isprobati je oko. Je li to marmelada? Obožavam ih. Srijeda. Kako si znala da marmelada ide dobro s rezancima? To je jednostavno nerealno cool. Završit ću cijelu porciju ukusnih rezanaca. Neću čak ostaviti ni kapu maka na tanjuru. Mislim da je pobjednik ovdje očit. Zar ne? Najbolje rezance je napravila Wednesday. Kakvi su? I ja sam probala. Wednesday, makni to sada. Prestani plašiti staricu. Dušo, jesi li spremna dati nam novi zadatak? Da, želim koktel. Možeš li to napraviti? Lako. Bit će najbolji. Za tebe, naravno, unuko. Mogu napraviti koktele i sada ću ga napraviti tako da ga nikada nećete zaboraviti u životu. Osnova koktela bit će obični Sprite. Treba ga uliti u čašu toliko neobičnog oblik. Sada trebaš ubaciti tajni sastojak unutra, koji će Spritu dati pravu boju. Postat će zelen. Stvarčice, otiđi odmah do Enid i donesi malo vrhnja. Kakva je to vražja ruka? Makni se. Bako, nemoj vrijeđati moju pomoćnicu. Stvarčica radi samo ono što ja kažem. Trebam vrhnje kako bih ga polio na koktel i stavio marmeladne oči na vrh. Baš kao ove. Priznajem, marmeladne oči su moja omiljena slastica. Izgledaju sjajno i također su nestvarno ukusne. Malo crvenog sirupa također neće škoditi. Što čekam? Vrijeme je da i ja počnem praviti koktel. Definitivno je vrijedno započeti s marmeladama. Za početak, potrebno ih je podijeliti u grupe po bojama. Spremni? Sada ih treba složiti u slojevima u visoku čašu. Pogledaj samo kako lijepo ispada. Fenom te marmelade treba rastopiti da postanu homogena smjesa. I zadnji korak je šlag. Uvijek pićima daju privlačniji izgled. Mali marmeladni bombon neće biti suvišan također. Tako lijepo! Drage djevojke, napravile ste prekrasne i ukusne koktele, ali uopće niste razmišljale o zdravlju moje unuke. Ja ću napraviti koktel, koji će prije svega biti koristan. Sastojat će se od različitog povrća koje ću staviti u ovaj blender. I što više dolazi, to bolje. Jedino treba sve pomiješati i spremno je. Kakav miris. Strašno. Da, točno tako. Čovječe. Hajde, moja unuka će cijeniti moju brigu za njezino zdravlje. Zar ne? Vrijeme je da izaberemo pobjednika. Pa, po izgledu su svi kokteli vrlo lijepi. Bakin koktel izgleda najobičnije, pa krenimo s njim. Fuj, mrzim to. Nadam se da je okus bolji. Grozno. Ne sviđa mi se, Bako. Sljedeći je Enidin koktel. Izgleda puno ukusnije. Obožavam šlag, a ovdje ga ima puno. Ne trebam piti tvoj koktel, treba ga jesti žlicom. Tako dobro. Krema je gotova. Sada cijev. Čudno, zašto je koktel tako gust? Nemoguće ga je piti. Kako mogu dati pobjedu koktelu koji nisam ni okusio? Definitivno prolazi. Srijeda, nadam se u tebe, odmah ću ga probati. Konačno, ukusno.
Rado bih pila ovaj koktel redovito jer je stvarno ukusan. Ne, jednostavno ne mogu stat. I šlag na vrhu. A tko je pobjednik? Pa, sada je očito Wednesday. Napravila je vrlo cool koktel. Čestitke. Unučice, kakav zadatak nas čeka u ovom krugu? Bako, vrlo je jednostavno. Napravi salatu za mene. Želim nešto lagano. Salata! Pa, neka bude tako. Unuko, par minuta i gotovo je. Ah, bit će tu salata za tebe. Upravo sam natrgao listove za salatu. Neka to bude osnova salate. Ovaj sir i krekere također ćemo koristiti. Očito čak i ja znam recept za Cezar, naravno. I ne zaboravi na rajčice, one će biti dekoracija salate i njezin okus. I to je spremno. Sjajno. Shvatila sam kako napraviti salatu ne samo ukusnom, nego i lijepom. Vratit ću se ponovno na temu cvijeća i napraviti male, ali vrlo simpatične cvjetove od povrća. Imaću i prikladne kalupe. Po mom mišljenju, ovo je sjajna ideja jer izgleda kao pravi buket, a ujedno je i ukusna salata. Koji cvjetovi? Dosadno je. Salati nešto nedostaje, barem nekoliko listova bosiljka, na primjer. Oduševljen sam ovom lubanjom, pa će i ona biti na tanjuru. Na lubanju ću nabosti druge sastojke, sir i šunku. Sada trebamo preliti sve kečapom i poslužiti 2 oka. Lubanja počinje izgledati mnogo zanimljivije. Kakav užas! Da je vidim noću ovako, pao bih od straha. U redu. Dušo, pokušajmo. Hura! Konačno, ukusna hrana. Srijeda, što si ovaj put skuhala? Oh, kakav užas! Nikada nisam vidjela tako strašne salate. Oh, ne mogu to pojesti jer je jezivo. Da vidimo kako će me baka iznenaditi. Njezina salata stvarno jako nalikuje Cezaru. Evo salate koju sam spreman jesti stalno. Ne želim ni zastati. Želim isprazniti tanjur što prije. Ovo je stvarno i ukusno i zdravo. Sada ću biti nerealno jak. Ali prije toga, probat ću cvijeće od Enid. To su samo povrće, uopće nije ukusno. Ali jako volim bakin salatu. Čestitke. Bako? Nemoj me ometati. Beba je spremna zadati zadatak. Želim krafnu za desert? Imat ćeš krafnu. I meni se sviđaju, pa ih mogu i ja napraviti. Zamišljam kako će dosadne i tihe ispasti. Zašto to? Uglavnom, glavno je da su ukusne. Uopće neće gledati krafne. Opet ću napraviti nešto u boji, točnije, svaka će moja krafna biti svoje boje. Obično se ljudima sviđa ovaj pristup. Da. Što je to bilo? Ne diraj me. Ne odvlači mi pažnju od kuhanja. Moji krafne su skoro gotove. Dio posla je gotov. Sada je vrijeme za ukrašavanje. Naravno, gdje bez sirupa od krvi. Zapravo crvenog sirupa. Ali to nije sve. Uz pomoć bijelog sirupa nacrtat ću neke mreže. Kao da su pravo iz paukove mreže. Okej, trebam Nutellu, donesi mi je. Dobar posao. Ne bih ništa učinila bez tvoje pomoći. Pogledaj moje šišmiše. Šešir. Ne trebamo ga. Pogledaj moje stvarno prekrasne krafne. Neobično. Ne želim te stvari. Bit će samo originalni i da budu ukusniji. Samo ću posipati malo šećera u prahu. Moja unuka će biti oduševljena. Moji šareni krafni su također spremni. Tako su lijepi. Možeš čak i napraviti fotografije s njima. Super, zar ne? Ali to nije sve. Uz ove krafne savršeni dodatak su mrvice, ali moram otvoriti staklenku. Ups, malo sam ih posula u usta. Tako zabavno. Pa dušo, tvoj je red da probaš. Da? Zanimljivo. Wednesday je opet napravila nešto strašno. Ali izgledaju ukusno. Nije loše. Ali, da budem iskren, očekivao sam više.
O, sljedeći su bakin krafni. Prije nego ih pojedem, želim napraviti veliku kulu. Biće ih lakše jesti na taj način. Samo obični krafni, ništa posebno. Pa, da vidimo što je Enid napravila. Wow, njezini krafni su najsličniji onima koje sam nacrtao. O, ovo je nestvarno ukusno. Enid, vrlo je očito. Ti si pobjednica. Pazi. U redu, dobro. Samo me nemoj pojesti. Kukavica, pa hajdemo rastaviti kutije. Očito počinjemo bojanjem krava. Uopće ne želim sam raditi takav prljav posao. Stvar, dođe se brzo prvo kod mene. Nitko ne može obojiti kuću bolje od tebe. Pa molim te, počni. Mislim da je savršeno. Samo da dodam neke ukrase. Kosti su savršene. Za to. I moj savršeni ljubimac tarantula. Sada će trčati po kući i isplesti neke mreže da moja kuća izgleda još zlokobnije. Postavit ću ove kipove na krov. Mislim da se savršeno uklapaju za moju vanjštinu. Tan, koga čekaš? Kreni. Da, vrijeme je da počnemo. Definitivno će mi trebati pomoć. Moj prijatelj iz podzemlja pomoći će mi obojiti. Dolaze. Pazi, apokalipsa zombija bi mogla uskoro početi. Žalim se, oni su samo moji. Francuska. Haha. Ahaha, oni će samo... Pobojaj kuću. Imaju sjajne ideje. Na primjer, otisak ruke na zidovima. To je savršeno. Stvarno jest. Samo... Hvala. Ajde kak te... Pinko... Će kopat krov, kreni odmah, protegni glavu i samo napravi poklopac. Trava, sjajna ideja. Sve ove nijanse zelene su savršena harmonija. I znak je ispao vrlo lijep. Dečki, niste me razočarali, možete se vratiti. Ja ću ostalo napraviti bez vas. Hvala. Ovoj kući očito nedostaje sve znanje. Bilo bi dobro zakovati prozor, uništiti mahovinu i drugu travu posvuda, zalijepiti mahovite kamenčiće na cijev. Ne bi škodilo dodati ni malo gljiva. Moram učiniti sve da se osjećam kao pravi zombiji. Od zemlje neće škoditi čak ni. Da, još malo sluzi. Mislim da je prelijepo i trebam staviti bravicu koja će pratiti sve. I koštani rukohvati će izgledati cool oko perimetra krova. Sada je sve spremno. Ili sve već spremno. Nisam još ni počeo slikati. Usput, vrijeme je da to učinim, ali umjesto obične boje koristit ću krv. Naravno, čak imam malo uređaj koji će mi pomoći obojiti cijelu površinu kuće. Tada, sve je spremno. Sljedeći korak je ukrasiti zidove šišmišima. Moji prijatelji. Hvala. Spreman? Poletimo. Naravno. Sad objesimo par gotičkih lampiona i postavimo ogradu na krov. Sada moja kuća izgleda kao pravi dvorac Drakule. Kako je to cool. Kako sam nespretan. Hitno mi treba još jedan poštanski sandučić. Mislim da će glava jednog od mojih prijatelja odlično poslužiti za ove torte. Sada samo trebaš iskopati to. Evo ga. Ovdje visi neko vrijeme. Stvar, dođi brzo k meni. Sada ćemo poboljšati teritorij. Počet ćemo s tvojom kućicom. Već imamo sve. Sve što trebate. Sada sve to trebaš žali treba lijepiti zajedno. I stvar će imati svoju malu kućicu.
Zatim mi trebaju kamenčići različitih veličina kako bi napravila prekrasnu stazu. Pa Viki je kamenčić i jako odgovara i po boji. Bundevanje će biti sljedeće. Postavit ću ih obodaje kuće. I ovu crnu mrežu preko ograde. Ako staviš pauke na nju, postaje kao prava paukova mreža. Ove prelijepe mrtve ruže također će rasti na mom zemljištu. I koristit ću lubanju kao poštanski sandučić. Njena ključna vilica će držati svu poštu koja mi dođe. Sada ja. Ne sunce. Možda sunce nije dopušteno. Znak je glavna dekoracija mog teritorija. Slijedit će omiljeni komadići svih. Samo ću završiti svoj dio. I evo, piramide. To je tako zabavno. Pa, zdravo. Pismo za tebe. Zašto režiš? Samo radim svoj posao. Volim te. Wow, još nisam vidio odrubljene ruke na svom ramenu. Pismo za tebe. Mislim da ću ga jednostavno dati kosturu. Nema potrebe biti tako agresivan. Kakav užas. Koristiti glavu kao poštanski sandučić. Tko je uopće smislio takvo što? Evo ti tvoje pismo. Tvoje ugrize. Konačno je otišao. Sunce, opet, vrijeme je da idem kući. Sunce me ovdje ne može dohvatiti. Usput, ovo je sjajan razlog za ukrasiti unutrašnjost kuće. Prvo, treba ga ofarbati. Nakon toga, zaštitit ću se od sunca i objesiti crvenu zavjesu na prozor. Dalje, vijenci će biti moji najbolji prijatelji. Koristit će se šišmiši. Koji također svijetle. Ali ni tu nije kraj. Imam cijelu hrpu šišmiša koje ću objesiti u svojoj sobi. Crveni tepih će također poslužiti. I također volim ogledala. Kad ih gledam, odmah se sjetim svojih nadnaravnih moći. To je jako cool. Tako da bih mogao koristiti i ogledalo. Tako sam zgodan. Otići ću spavati u ovaj slatki mali lijes. Stavit ću hrpu omiljenih igračaka pored njega. Puno svijeća. Ovo je ono što zovem savršena soba. Kamo možete ići bez stola. Na njemu ću imati fondue. Samo ću ga sada napuniti ne ružnom čokoladom, već mojom omiljenom krvlju. Neka teče beskonačno, poput fontane. Samo ću ga promatrati. Po mom mišljenju, ispalo je odlično. Vrijeme je da proslavim završetak popravka s čašom krvi. Da. Pa, živjeli. Kako bi trebao ukrasiti unutrašnjost kuće? Mislim da mi prvo treba kapsula. Zombi. Virusa. Dat će zidovima. Idemo to presjeći. Odlazi odavde. I počet ću obložiti svojim omiljenim daskama. Pod također treba posuti zemljom. Tako će biti udobnije. Malo mahovine i gljiva također. Tako je super. I znaš li kako će blok zemlje iz Minecrafta biti cool u mom interijeru? Samo pogledaj kako dobro izgleda. I ovdje je slika moje voljene. I trebamo dodat neke kipove i kaldrmu. Creeperi neće škodit. Izgledaju vrlo cool na zidovima. Također ću ovdje radit svoje omiljene stvari. Jesti slatkiše i gledat svoje omiljene kanale. Treba li nam to? Tko je ovo? Kad su svi osim mene uredili svoje kuće, počet ću i ja bojati zidove. Moraš se zaštititi plinskom maskom. Sada možeš prestati bojati zidove. 30. Crni stol od šarana s ormarićem će se koristiti. Staviti ću ih u kutove sobe. Zatim trebam crne tkanine da ih prostrem po stolu i stolici. Ovdje ću staviti svoju omiljenu... Stavit ću ovdje. Razne kosture i stiger
cvijeća i lavokradice. Sve će se to savršeno uklopiti u moj interijer. Stajte još samo kada napuniti jer ovars. Moje specijalnosti je će oni s pomoću jer s tim što moje ste voljni. Zanimljivi ima jedan najstatici kroz škorpiona. Kad također mora pronaći mjesto. Moja kuća, evo je. Volimo vas. I mogla bih upotrijebiti još par kostura. I stavit ćemo ih tu. A John će sjediti gore. Ovo je moj prijatelj. Nikad nema previše bluntova. Ups, prozor se također može malo ukrasiti. Objesim ovog velikog postača pored. A ovo je okvir prozora. Sada mogu raditi što god želim. Osa, sve spremno, imam kuću. Bog svima. Pljačkajte moju kuću. Ne moraš ocijeniti moje. Znam da je najcool.